početku mi radimo na tome, kao što je predsjednik vlade rekao, mi radimo na tome. Model koji će biti, bit će predstavljen prvo vladi Republike Hrvatske, nakon toga ćemo ga naravno predstavljati svima onima koji u tome sudjeluju, naravno i Hrvatskom saboru i predsjedniku države, i nakon toga ćemo imati jedan model koji ćemo vjerovatno moći početi primjenjivati. Ali ono što je najbitnije od toga svega, što sam i onda bio rekao, potreban je i politički konsenzus. Na ovom pitanju nijedna politička stranka ne može graditi svoju političku agendu ovako ili onako. Znači, moramo kod toga imati jasan konsenzus, jer ovo nije pitanje političko, ovo je pitanje nacionalne sigurnosti. To znači tek od iduće godine, zbog proračuna, zbog svega, ne prije? Proračun može trpiti i rebalans, nije problem. Potrebno je pripremiti sve da budemo ozbiljni u tome. Nema improvizacije kad govorimo o oružanim snagama, nema improvizacije o tim stvarima, to mora biti sve dorađeno do zadnjih detalja, spremno za funkcioniranje i koje će nakon tog procesa davati rezultate, to je davati konkretne ljude koji će biti obučeni i spremni za eventualno neke ozbiljnije operacije. Sigurnosna situacija u cijelom svijetu je u posljednjih, po završetka drugog svjetskog rata, možemo reći da je u ovom trenutku najnapetija. Prije dvije godine je započela, i više od dvije godine je započela agresija Rusije na Ukrajinu. Ogromni problemi su u komunikaciji Irana sa ostatkom svijeta. Izrael ima svoj sukob koji ima. Kina je nedefinirana. Tajvan je pitanje koje Kina postavlja. NATO je jasno definiran u svojim granicama i u svojim funkcioniranju. Na kraju krajeva i ovi dečki koji danas odlaze i djevojke koji odlaze u misiju NATO-a. Situacija nije nimalo ružičasta i treba biti spreman, i svaka ozbiljna država svijeta Europe u ovom trenutku mora biti spremna i svjesna planirati šta će se događati u idućem vremenu koji je ispred nas. Da li će ono biti u eskalaciji ili neće u ovom trenutku, to nitko ne zna. Ali mi moramo biti spremni da do te eskalacije ne dođe. Jer kad ste dovoljno jaki i snažni, onda odvraćanje nekoga prema vama će biti dovoljna ta vaša snaga da ne morate ulaziti u eskalaciju. Ali ako se ulazi u eskalaciju, i na taj način moramo biti potpuno spremni. Vi svi dobro znate u kojem okruženju živimo i koje su zemlje u našem okruženju i kakva je povijest s tim zemljama i s tim narodima, ne tako davnoj povijesti našoj, a i onoj malo dalje. Tako da uvijek treba biti spreman i smatram da ojačavanje, osnaživanje oružanih snaga nema alternativu.